Nezadovoljni medicinari sa područja Republike Srpske i dalje traže bolje mjesto rada u zemljama Evrope kako bi svoju struku u oblasti zdravstva poboljšali, ali imali veće prihode za trud i djelovanje u ovoj oblasti. Evidentno je da je prisutan taj odlazak školovanog i dobrog kadra u inostranstvo i to već traje duži vremenski period. Ja sam već i rekao da kroz ovo povećanje plata i poboljšanje ekonomsko-socijalnog statusa radnika u zdravstvu, da je to jedan, mislim, jedini način da se to zaustavi. Mi zaista gubimo kadrove i doćemo u situaciju da nam neće imati ko raditi u zdravstvenim ustanovama. Resorni ministar je naglasio da redovno prate migraciju zdravstvenih radnika gdje su upoznati sa brojem odlazaka medicinskog osoblja. Podaci koji smo mi govorili, koji smo imali, je da manji postotak tih radnika odlazi u inostranstvo, da većina tih radnika kruži unutar sistema zdravstvene zaštite. Ne govorimo o sistemu javnih samoustanova, nego o sistemu privatnih ustanova i gdje odlaze radnici iz primarne zdravstvene zaštite, gdje odlaze iz sekundarne i tercijarne zdravstvene zaštite i na bazi toga se i procjenjuje. Ono što jeste situacija je da iz Republike Srpske odlaze radnici negdje drugdje, pa ti negdje drugdje odlaze negdje drugdje i to je jedan veliki problem o kojem smo upravo i u prošloj sedmici razgovarali oko migracija zdravstvenih radnika, gdje ljudi iz Republike Srpske, na primjer, odlaze u Sloveniju, iz Slovenije odlaze u Austriju, iz Austrije u Njemačku, iz Njemačke u Veliku Britaniju, a oni iz Velike Britanije odlaze u Sjedinjene Američke Države. Pa vam iz Poljske odlaze u Švedsku, iz Švedske u Veliku Britaniju, tako to, jeli, kruži. Odlaskom medicinara situacija je alarmantna, zbog čega ostaje pitanje koliko će zdravstvenih radnika ostati na našim prostorima i kako će zdravstveni sistem dalje napredovati. Sa tom namjerom održani su i sastanci na fakultetima u Foči i Banja Luci o sistemu školovanja kadra, specijalizacija i subspecijalizacija u cilju olakšavanja procesa kojim bi se što prije došlo do određenih zvanja u oblasti zdravstva.